Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. U Osijeku je održana uvodna konferencija projekta Vrijeme za školski obrok 2020-2021, a, a nastavak je ovog projekta osiguravanje školske prehrane za djecu u riziku od siromaštva, kojeg Osječko-Baranska županija provodi već Petu godinu u je uključeno 994 učenika iz 14 osnovnih škola kojima je županija osnivač. Vrijednost projekta je milijun kuna, od čega je 85% iz fonda Europske pomoći za najpotrebitije te 15% iz državnog proračuna Republike Hrvatske. Kroz četiri godine dosadašnje provedbe ovog projekta Osječko-baranjska županija utrošila je 4,5 milijuna kuna iz fonda Europske pomoći za najpotrebitije u agenciji za održivi razvoj općina antunovac roda održana je regionalna konferencija za žene pod nazivom od zaposlenice do poduzetnice konferencija je usmjerena na edukaciju umrežavanje i pokretanje dijaloga o specifičnim izazovima žena u poduzetništvu nedostatak materijalnih sredstava za upuštanje u poduzetništvo i dalje najveća prepreka za veći broj žena u ovom dijelu gospodarstva istaknuto je kako su ovakve konferencije namijenjene ne samo iskusnim poduzetnim već i ženama na početku poslovanja ili onima koje se tek trebaju odvažiti na pokretanje vlastitog posla. Početkom svibnja ove godine intendanti pet hrvatskih nacionalnih kazališta potpisali su u Varaždinu sporazum suradnji na inicijativu Ministarstva kulture koje želi više gostovanja i više koprodukcija nacionalnih kazališnih kuća. Da sporazum nije tek mrtvo slovo na papiru dokazali su samo mjesec dana kasnije Osječko i Riječko kazalište. Naime u Osijeku je potpisan ugovor o koprodukciji čak dvije opere koje bi se mogle naći i na prestižnom opernom festivalu u Finskoj idući godine radi se o jednočinkama Đani Skiki, Velikog Đakoma Pučinja i Arlekino Feruća Busonija. Po potpisu sporazuma Osječkog i Riječkog Hrvatskog narodnog kazališta intendanti dvije kuće upratnje Osječkog gradonačelnika i zamjenika Osječko-Baranjskog župana pogledali su prvu glazbenu premijeru u 114. sezoni Osječkog HNK operu Samson i Dalila redatelja Roberta Boškovića. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 178 novih slučajeva zaraze koronavirusom te broj aktivnih slučajeva sada 1221. U bolnicama je na liječenju 545 pacijenata s COVID-19 od kojih je 51 na respiratoru. Nakon sastavnika stožera civilne zaštite Osječko-Baranske županije izneseni su podaci o kretanju pandemije na našem području za razdoblje od 2. do 8. lipnja. Tijekom tjedan dana obra obrađeno je 1240 uzoraka, a pozitivnih je bilo 64. Preminule su četiri osobe u dobi od 71 do 89 godina starosti. U bolnicama na području Županije liječi se 25 osoba, a opada i broj onih na respiratoru. Tih je trenutno troje. U posljednja 24 sata županija broji 11 novopozitivnih među 256 obrađenih uzoraka. Kako se moglo čuti, u zadnje vrijeme bilježi se blagi pad interesa za cijepljenjem, kako na razini države, tako i lokalno. Stoga će u svrhu dodatne promocije cijepljenja te lakše dostupnosti idućih dana biti osmišljena i predstavljena mogućnost cijepljenja po punktovima bez prethodne najave. Ta pogodnost trebala bi zaživjeti u idućih tjedan dana a detalji će biti objavljeni putem medija. Nakon dvije godine stanke, nogometašice Osijeka ponovno su osvojile titulu prvaka Hrvatske. 23. naslov državnih prvakinja zasluženo je stigao na igralište mačkama u Osječkoj industrijskoj četvrti. U posljednjem i odlučujućem susretu Osječanke su na domaćem terenu odigrale neodlučeno 0-0 protiv braniteljica naslova ekipe Splita, što je bilo dovoljno za veliko i završno slavlje Osječanki. Naime, i u tri prethodna prvenstvena međusobna susreta Osječanke i Spličanke remizirale su identičnim rezultatom 2-2, pa je Osječankama u zadnjem kolu odgovarao svaki remi do tri postignuta gola obje ekipe. Zanimljivo, iste su suparnice prije nekoliko dana igrali finale Kupa Hrvatske, koje je također okončano bez golova, ali je taj trofej osvojio Splitski klub poslije boljeg izvođenja 11 teraca. U srijedu nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, povremeno s umjerenom naoblakom, ponajprije u unutrašnjosti zemlje. Uglavnom u Gorskoj i Istočnoj Hrvatskoj popodne su mogući lokalni pljuskovi i grmljavina. U kopnenim predjelima bit će slabog sjevernog i sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 11 do 18, a najviše dnevne između 24 i 28 celzijevih. Pratili ste vijesti Osječke televizije. Ostanite uz TV repliku Pozdrav do dnevnika u osamnaest sati.